Kako nam se bliži vrijeme blagdana i darivanja, predstavljamo vam Satsuma gadgete. Satsuma je brand koji nam donosi mnoštvo zanimljivih i korisnih stvarčica po pristupačnim cijenama. Sva njihova ponuda je orijentirana na zabavne, funkcionalne i simpatične predmete, ajmo reći tako. Iz njihove velike ponude iz koje ćete zasigurno pronaći nešto za sebe, pokazat ću vam nekolicinu njih. Plazma kugla je gadget u principu koji spojite na USB priključak i svijetli, ajmo reći. I mami poglede. Skull Hub je hub u obliku razlomljene lubanje koji možete čak staviti neke predmete, bombone ili tako nešto i nudi 4 priključka na samo računalo. Panda speaker s kojim se družimo se napaja putem USB priključka, a nudi mogućnost znači glasnik slušanja onog što imate na smartfonu, tabletu ili što god želite podijeliti sa prijateljima. Delete Light je povećana tipke Delete na računalu koja ima ugrađeno osvjetljenje koje se napaja putem USB-a. Kada stisnete samu znači tipku, ona osvjetljuje sobu, prostoriju u mraku i omogućuje vam čitanje ili zapisivanje ili što god drugo već želite raditi u mraku. Missile Launcher je pak zabavna stvarčica za sve mlade i one koji se tako osjećaju. Omogućuje vam vježbe gađanja, ajmo to tako reći. Spojite ga na računalo, instalirate drivere i zabava počinje gdje znači računalom upravljate samim projektilima i njihovim ispaljivanjem. Cooler koji se također napaja putem USB-a kao i većina Satsuminih gadgeta. Dizajniran je kao cooler starinskog izgleda, američkog izgleda, a služit će za hlađenje pića koje stavite u njega. Preporučio bi Satsuma gadgete koji će uljepšati vašu radnu okolinu i predstavljaju idealan poklon za svakoga.